Čeka nas jedan agresivan, poletan, jedna mlada ekipa koja normalno povratkom u prvu ligu žele dokazati da je to zaslužila. Tako da nama poslije dva dana, poslije te europske utakmice, evo, počinje hrvatsko prvenstvo. Normalno da je naš cilj da osvojimo bodove u Kranjčevićevoj, ali sigurno ne to sa pričom, ne to sa razmišljanjem kako su oni se sad vratili u ligu, kako je to jedna mlada ekipa, nego moramo biti i organizirani i u tom nekom raspoloženju sa puno volnog elementa. Vjerojatno će biti vrijeme, dosta teško je to. Tako da jedna utakmica di normalno da je Rijeka kako je favorit, ali stvarno ćemo morati dobro pripremiti se i na kraju krajeva odabrati te igrače koji će moći odgovoriti svim tim zahtjevima koje sam rekao. A što se tiče povređenih igrača, tu nema nekih većih problema. Jugović ne smije igrati zbog kartona iz prošlog prvenstva. Čenađe još nema pravo nastupa. A ostalo ćemo vidjeti šta ćemo zarotirati još na današnjem treningu, jer to je zapravo jedini trening kojeg ćemo imati između te dvije utakmice. Prvo njima čestitke da su se vratili u ligu, ali mi idemo tamo sa stavom, mi smo NK Rijeka. Ja mislim, ako mi svi danemo sve od sebe, kao što smo dali protiv Dinama i sad pošto utakmica protiv Ferencvarosa, sve od sebe, da mislim da nije upitno rezultat, ali kao što je rekao, znači ne smijemo otići tamo s lakoćom, nego baš moramo dati sve od sebe.